Opća gospodarska kriza u Bosni i Hercegovini naravno odražava se i na općinu Vitez, no zahvaljujući poduzetnim gospodarstvenicima stanje je bolje nego u većini ostalih sredina. Zato se može i razmišljati o realizaciji većih infrastrukturnih projekata, istaknuto je na svečanoj sjednici općinskog vijeća Vitez. Dakle, generalna jedna slika u Vitezu, mi smo svjesni, dakle, u organu uprave i u općinskom vijeću sa kakvim problemima živimo, da imamo zaista strateški jako bitne stvari još da uradimo od daljinskog grijanja grada i samim tim zaštite životne okoline i šuma pa do lošeg sistema vodosnabdijevanja, dakle ti neki komunalni infrastrukturni projekata, mi smo svjesni njih, jer zaista govorimo o jednoj globalnoj situaciji u državi, mi se moramo prilagođavati njoj i krenuti od nas sami da taj sistem napravimo da bi zaista Vitez bio još bolji za život. U prigodnom slovu predsjedatelj općinskog vijeća je istaknuo dobru suradnju svih vijećnika koji su uistinu posvećeni boljitku svoje općine. To naravno olakšavaju i poduzetnici koji bilježe dobre poslovne rezultate. U idućoj sjednici imat ćemo pokazatelje koji govore da imamo uzlazni trend rasta i evo to su pokazatelji da se nešto dešava. Nažalost, bez obzira kakvi rezultati bili, uvijek možemo kazati da može još bolje i može još drugačije. Nažalost, dio onoga što opterećuje možda i samo stanje na općini Vitez je društvena firma Vitezit, odnosno poslovni sustav Vitezit koji je od giganta doveden u ovako stanje kako jest. Opet, često puta sam sad rekao tu riječ, nažalost, onaj vjerojatno već četvrti put, nismo bili u stanju da to postavimo na dobre temelje, time poboljšamo ukupno stanje na općini Vitez. Najviše priznanje plaketu općine Vitez ove godine zaslužili su poduzeće T-Oil vlasnika Tihomira Matoševića, koji nije mogao biti na svečanosti, pa je priznanje preuzeo predsjednik udruge poslodavaca općine Vitez Alojz Mlakić i direktor osnovne škole Vitez Armin Imamović. On se godinama borio za proširenje zgrade škole, a samim tim i za stvaranje boljih uvjeta za školovanje viteške djece. Završetkom mojeg projekta uz pomoć i vlade, općine i naravno krajnju završnu pomoć Turske vojne misije u Bosni i Hercegovini, što je rezultiralo adaptacijom i nadogradnjom kompletnog sprata osnovne škole Vitez, vrijednost projekta donacije sama je oko 300.000 eura, a s time smo postali jedan od najpromjenijih i najljepših škola u srednjem bosanskom kantonu. Plaketa počasnog građanina Viteza dodijeljena je doktoru Slobodanu Langu, velikom humanisti i jednom od organizatora Bijelog puta. Kako ni on nije mogao doći na svečanu sjednicu općinskog vijeća, priznanje je preuzeo njegov prijatelj, novinar Zvonimir Čilić. Znaju Bijeli put, međutim mnogi ne znaju. Kad je došao Bijeli put, taj znameniti humanitarni konvoj, jedan dio te pomoći humanitarne išao je Bošnjacima. Istina, to nisu mediji bošnjački zabilježili nigdje, ali je to istina. I u Zenicu i u Vitezu. I svaki humanitarni konvoj koji je dolazio Hrvatima, on se zalagao za pomoć Hrvatima, zato što smo mi bili, bar u ovoj srednjoj Bosni, najugroženiji. Ali nikada nije zanemario i one ostale koji su također teško živjeli, bez obzira koje su nacionalnosti, koje su vjeroispovijesti, pomoći slabom, pomoći ugroženom, pomoći onom kome je pomoć potrebna, to je njegov moto, cijeli život on tako živi i radi. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća Vitez u glazbenom dijelu nastupili su i članovi Orkestra Harmonika Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Oni su pravi virtuozi, a kako izvode djela ozbiljne glazbe Erosonoga svijeta ili Carmen, to je za istinsko uživanje.